Drugo momčad Rijeke, u utorak je započela priprema za drugi dio sezone. S nama je trener Ranko Buketa. Evo za početak nekoliko riječi o pripremama i na čemu će biti naglasak. Pa evo, počeli smo, ja mislim, sasvim na vrijeme, malo prije. To nisu opet uobičajene pripreme kao što imaju prvoligaške, drugoligaške momčadi, prve momčadi. Specifično je ovo da mi još radimo na nekim dijelovima i obuke, taktičke i tako dalje, tako da ćemo u ovih 50-tak dana uz 9 dogovorenih prijateljskih utakmica odraditi masu treninga gdje ćemo pripremiti igrače, pogotovo one koji nisu imali priliku prvi dio sezone, da uđu u bolju konkurenciju sa, recimo, igrači koji su iznijeli na leđima veći dio. To govorim zbog toga jer je 6 mladih igrača priključeno radu s prvom momčadi. Znači, bit će prvi dio priprema, vjerovatno svih 6 sa njima, a poslije ćemo vidjeti šta će se desiti. Znači, ostali smo bez najboljeg strelca Cisotija, koji nema stvarno svrhe da bude u drugoj momčadi obzirom na godište, i tu će dobiti povjerenje i dobit će šansu mlađi igrači koji su igraju na toj poziciji. Prvi dio sezone završili smo na 6. mjestu, 3. HNL Zapad sa 2 boda samo zaostatka za drugoplasiranim Zagorcem. Kako su očekivanja u nastavku od prvenstva? Pa normalno, osim onog prvog primarnog cilja, stvaranje mladog igrača, znači stvarat ćemo i jačat ćemo momčad u cjelini. Znači, ja stojim do tvrdnje da pojedinac sigurno neće izaći ako nema, ako momčad nije kvalitetna i ako ne izbori dobar rezultat. Mi ćemo napast sam vrh ljestvice, znači neće sve ovisiti o nama. Druga pozicija nam je blizu 2 boda, što nam druga pozicija ne donosi ništa. Probat ćemo vidjeti i probat tražiti kiks vodećeg da mi iskoristimo tu priliku da odemo na sam vrh.